Evo, povodom svjetskog dana vodiča koji se inače obilježava 21. veljače, udruga turističkih vodiča Kvarnera je u suradnji s brodogradilištem 3. maj osmislila inicijativu da se napravi jedno besplatno vođenje građana Rijeke i svih zainteresiranih po brodogradilištu 3. maj. Naime, udruga turističkih vodiča Kvarnera već imala slične inicijative. Prošle godine je to bila akcija Turist u svom gradu, prije toga su bile Zlatne godine Rijeke, a ovoga puta dotaknuli smo se brodogradilišta 3. maj, grada u gradu, ako tako možemo kazati, jer je ipak riječ o industrijskoj baštini grada Rijeke, starijoj više od 100 godina, jednom brodogradilištu koji je svojom kvalitetom kroz povijest odoljevao svim hirovima brodogradnje i čak osvajao brojne nagrade, brodogradilištu koje je napravilo više od 700 brodova i koje danas ga uglavnom spominjemo u negativnim konotacijama oko privatizacije i svega, ali zato evo bila je prava prilika da pozovemo građane Rijeke da se upozna s brodogradilištem na licu mjesta, da saznaju kako se brod gradi od onih samih početaka do porinuća i na kraju da prisustvuju porinuću jednog asfalt kerijera za švedskog naručitelja. Što se tiče posjete, moram kazati da smo ugodno iznenađeni jer unatoč radnom danu došlo ih je, vjerujem, negdje oko 500-tinjak. Da je bio neradni dan, recimo subota, sigurno bi bilo i više, što znači da Riječane jako zanima brodogradilište, jako zanima ta grana gospodarstva, a ujedno i sama povijest, jer na ovom prostoru, na ovim prostorima brodogradilišta, građani su veliki brodovi, građani su poznati brodovi, od ratnih brodova za Austro-Ugarsku mornaricu, od velikih tankera za inozemne naručitelje, a da ne govorim o samim pogonima 3. maja, dakle o pogonu proizvodnje motora i dizalica, koje također sa svojim motorima u svoje vrijeme su bili itekako poznati kvalitetni. Sigurno će biti još ovakvih inicijativa, možda i ne samo za kao obilježavanje Svjetskog dana vodiča, možda će biti sigurno i još koji put. Uvijek se čuje nešto novo, ne? Koliko god se bilo tu i koliko god se je neko upućeno brodogradnju. Možda. Pa dobro, ja sam već radio tu jedno 7 godina kao kooperant, tako da meni sve to skupa poznato. A i zanima me šta će od toga ostati kad ta privatizacija bude gotova. Čini mi se da je ovo zadnja prilika da to možemo pogledati. Pa nisam ovako bio u Luci još jedan put, tako da foram. Zanimljivo je, mislim, ja sam strojar, pa onda meni je to malo u krvi. Ali meni je stalno u podsvijesti ona neizvjesnost hoće li ovaj dio naše industrije opstati ili neće. Jer ne mogu zamisliti Hrvatsku bez brodogradnje, bez novo stvorene vrijednosti. I što vi mislite, hoće opstati? Vjerujem, ali uz velike napore i odricanja u svakom slučaju. Obilazak je super, evo ja sam došla s kolegicom, vidjeli smo to u Novom Listu već pred mjesec dana, ali tamo je pisalo da će biti 10. subotu, pa smo malo preglenuli. Mi smo upali u ovu dobru grupu jer ova ima, mislim da se zove vodičkinja Mirta, ima mikrofon i baš lijepo prati. Ono, tijela je došla na ovu stranu, pa polako postepeno kako se stvara brod. Pa interesantno, prvi put smo ovdje i znači nikad nismo došli u pravi doticaj s ovim. Saznali smo puno novih stvari koje vrijedi pogledati, koje su zaista interesantne. Šta je ovako nešto što ti može ostalo u pamćenju za sad, evo? Pa počeci, znači tog samog brodogradilišta, kako je nastajalo imena, nazivi, kako se razvijalo kroz povijest, znači to nisam nikad istraživao ni sad sam baš saznao na pravi način u biti. Evo, kako je tebi bilo? Odlično mi je bilo i smatram da bi puno češće tako nešto trebalo priličiti, pogotovo za naš grad. Mi smo svi ovdje stanovnici Rijeke, a malo tko u biti zna nešto o tom gradu. Bilo da su samo došli na fakultet, bilo da rade, bilo da smo mi ovdje autohtoni. Tako da mi se ovo jako sviđa i svaka sve pohvale organizaciji turističkih vodiča. Nadam se da će to biti češće. A, jako lijepo, iako je to sve skupa dosta staro, ali mi se sviđa, jako je lijepo i prostorno, to me iznenadilo.